Trgovci u federaciji uskoro bi i kroz zakon mogli dobiti neradnu nedjelju. Većina zastupnika, poslodavaca i radnika podržava ovu inicijativu. No, ostaje pitanje tehničkih stvari koje uređuju općinska i gradska vijeća. Naime, općine i gradovi bi putem Ministarstva trgovine tražili uvođenje neradne nedjelje u svojim sredinama. Sjednicu Zastupničkog doma federalnog parlamenta obilježila je kritika opozicije zbog toga što se danas nije raspravljalo o elementarnim nepogodama koje su zadesile našu zemlju početkom mjeseca. I usput rečeno, na sjednici je jedva usvojen dnevni red, kako bi onda problemi došli na red. Na dnevnom redu nema niti jedne tačke, a koja se tiče stanja u poplavljenim i uništenim područjima. Oštro su reagovali iz opozicije. Danas se raspravlja kao da se na jugu ništa nije desilo, kaže iz opozicije. Svi su reagovali prije parlamenta koji je najkompetentniji ili najodgovorniji da reaguje. U tom smislu, dakle, njima, zato sam i rekao, sa ovakvim obrazloženjem parlament treba da pošalje kamion poslovnika ljudima dola, taj kamion im neće biti od pomoći. Na državnom je nivou da provede zakone o zapošljavanju stranaca. Federalni nivo u svojoj nadležnosti radi ono što će to olakšati, kazao je ministar rada i socijalne politike. Ovo nikako neće i ne smije uticati na domaće tržište rada, domaću radnu snagu. Nećemo nikad posezati za uvozom bilo kakve radne snage ukoliko imamo na raspolaganju domaću radnu snagu. Hoće li radnici u trgovini imati neradnu nedjelju? Najbitnija stvar oko ovoga zakona jeste to da su mišljenja identična, jer ga podržavaju i radnici i poslodavci. S jedne strane, HDZ predlaže da ovo pitanje regulišu općine, a sa druge strane, zastupnici su više za to da prijedlog ide na taj način da to reguliše Federacija Bosne i Hercegovine. Našli smo jedno kompromisno rješenje, a to je da će gradska vijeća, odnosno općinska vijeća, moći uputiti zahtjev putem Federalnog ministarstva trgovine o kome će razmatrati vlada i odlukom eventualno donijeti nekakva izuzeća koja bi bila potrebna uvažavajući specifičnosti određenih lokalnih sredina. Mi smo jučer imali na odboru za ekonomsko-finansijsku politiku predstavnike velikih trgovinskih lanaca, velikih biznisa, krupnog kapitala. Oni kažu da se ovaj zakon mora usvojiti. Zašto se mora usvojiti? Jer im nedostaje radnika koji će raditi po postojećim uvjetima rada, po postojećom plati i slično. Ovo je jedan propis oko kojeg imamo, dakle, konsenzus između dvije najviše zainteresovane strane. Budući da ovakvi propisi postoje u brojnim zemljama Evropske unije, ne vidim razlog zašto ne bismo imali ga i u Bosni i Hercegovini. Hoće li se i na koji način ovaj prijedlog uvažiti? Hoće li se provesti zakon koji reguliše neradnu nedjelju u oblasti trgovine? Mogli bismo saznati već sutra, jer je sutra nastavak današnje sjednice.